Veliki pozdrav, drage životne dizajnerice i dragi životni dizajneri. Danas sam za vas odlučila snimiti jednu vrlo prisutnu temu u našem društvu. Danas ćemo govoriti o tome kako se nositi s nepravdom. Biće mi jako drago da mi pišete vaše iskustva, vaše komentare. Veliki pozdrav svima, jer ovo je jako važna tema sa kojom se većina ljudi skoro svakodnevno susreće. Dakle, pričekat ćemo malo da se okupite. Veliki pozdrav svima iz Tajlanda. Ovdje je već predvečer. Vidite sad iza mene. Dakle, tema o kojoj želim da danas razgovaramo je kako se nositi s nepravdom. Stoga, ako ste ikada doživjeli nepravdu, slobodno podijeliti svoje iskustvo, svoje mišljenje, kako zapravo se znati nositi s nepravdom. Ono što svakako trebamo znati je da smo mi svi ljudi i da imamo taj a naš funkcionira na način da mi svaki dan stalno vršimo određene kritike, osude i prosudbe. Tako da nekako u prirodi našeg uma je da mi stalno osuđujemo. I s obzirom da mnogi ljudi nisu svjesni sebe, nisu svjesni toga kako zaista funkcionira njihov ljudi nesvjesno jako puno osuđuju druge ljude, kritiziraju tuđe ljude i miješaju se u tuđi život. I to je zapravo jako žalosno, jako poražavajuće za sve ljude, i one koji to čine i onima kojima se to čini. Tako da je važno da znate jednu stvar, a to je da ljudski sudi, osuđuje i nemojte se stalno kriviti što osuđujete, ali poduzmite nešto po tom pitanju. Kroz našu povijest možemo uvijek vidjeti primjere velikih genija, velikih ljudi koji su napravili čuda na ovoj kugli zemaljskoj, koji su jako puno dali doprinosa cijelom čovječanstvu. I ono što je uvijek svima zajedničko je to što su ih svi osuđivali, kritizirali, pokušavali uništavati njihovu reputaciju, njihov ugled, njihov uspjeh. Dakle, svi veliki ljudi su uvijek doživljavali nepravdu. Sad pitanje je kako se veliki ljudi, uspješni ljudi nose s nepravdom. Zašto kažem veliki ljudi, uspješni ljudi? Zato što veliki uspješni ljudi su svjesni sebe, svjesni su kako funkcionira njihov i nadasve svjesni su svoje svrhe u životu. Kada je čovjek svjestan svoje svrhe u životu, onda dobro zna što radi i zašto radi to što radi. Ali ga okolina uglavnom u potpunosti ne razumije. Većina ljudi osuđuju druge, kritiziraju, pokušavaju uništiti tuđu reputaciju, tuđi uspjeh zato što nemaju razumijevanja. I Carl Gustav Jung je fenomenalno to rekao. Većina ljudi teško je razmišljati, zato većina ljudi osuđuje. Dakle, isto veliki čovjek Jung je rekao teško je razmišljati, zato većina ljudi osuđuje. Kada čovjek zna sebe, svoju svrhu, slijedi svoju misiju, ima jasnu viziju, on nema vremena činiti nekome nepravdu. Takvi ljudi su fokusirani na sebe, na svoj rast, na svoje poslovanje i na svoje stvaralaštvo i na svoj doprinos ovome svijetu. I takvi ljudi nemaju vremena da narušavaju tuđi ugled, da narušavaju tuđu reputaciju, da nekoga javno osuđuju, da nekoga javno kritiziraju zato što su oni svjesni sebe, i to je gubljenje vremena. Stoga, s druge strane, možemo vidjeti da zapravo svi ljudi koji pokušavaju narušiti tuđu reputaciju, tuđi ugled, miješaju se u tuđu privatnost, poslovanje, tuđe živote, postoji jedna super rečenica za to. Ja sam prije nekoliko mjeseci naišla na tu rečenicu koja je savršena, jednostavno savršena. Tako da vam želim podijeliti s vama ovu fenomenalnu mudrost i istinu. Dakle, ako neko pokušava sabotirati vaš uspjeh, ako neko pokušava narušiti vaš ugled, ukaljati vaš ugled, reputaciju, miješa se u vašu privatnost, u vaš život, u vaše poslovanje, imajte na umu sljedeće. Vašu reputaciju će nastojati uništiti ona osoba koja je pokušala biti kao vi,
ali u tome nije uspjela. Ponovit ću još jednom, slobodno mi pišite što mislite o ovoj velikoj mudrosti. Dakle, vašu reputaciju će pokušati nastojati uništiti ona osoba koja je pokušala biti kao vi, ali u tome nije uspjela. I zato dolazimo do toga, razmislite malo o ovoj mudrosti, istina, živa istina. Dakle, ljudi koji su svjesni sebe, svoje svrhe, znaju zašto rade to što rade, slijede svoju misiju, imaju jasnu viziju, imaju puno obaveza, puno posla, o puno svega moraju razmišljati. To su uglavnom poduzetnici. Svi vi koji ste poduzetnici dobro me razumijete, razumijemo se. Ali oni su fokusirani na rast i na stvaranje, na djelovanje, na bivanje. Oni žele kvalitetno iskoristiti ovaj život. S druge strane, oni ljudi koji su neuspješni su oni koji će prvi osuditi, osuđivati, kritizirati i uperiti prstom. I napraviti zapravo na neki način nepravdu onim uspješnim ljudima. Malo prije sam podijelila s vama tu mudrost tko nastoji uništavati tuđu reputaciju, uspjeh i tako dalje. Tako da uzmite to zaista ozbiljno. Razmislite malo o tom i vjerujem da će vam jako puno pomoći. Jer ljudi koji su neispunjeni, nezadovoljni, frustrirani, nesvjesni, neodgovorni, oni će uvijek se stavljati ulogu žrtve i pokušati emocijama manipulirati drugima i praviti štetu onima koji nisu žrtve u svom životu. Evo ono što ja nažalost, vrlo često viđam da mnogi ljudi su tako slobodni pa da se prezentiraju kao velika žrtva u svom životu i što se događa je to da drugi ljudi se sažale i onda se svi okrenu protiv jedne osobe koja samo gleda svoja posla i nikoga ne dira, radi svoje. I ono što isto dolazimo od toga, dakle, da smo mi ljudi emocionalna bića, jako smo emotivni i kada nas obuzmu emocije, jednostavno nismo zdravog razuma. Tada ne vlada zdrav razum, već su ljudi pod pretjeranim emocijama, donose loše odluke i burno reagiraju. I zato je zapravo uvijek važno prije nego što bilo koga osudite, kritizirate, bilo što da napišete nekome ili bilo što da kažete nekome, prvo budite svjesni svojih emocija. Jer ako vi niste svjesni svojih emocija, emocije upravljaju s vama. Dakle, vi ste onda nesvjesni i nemate samokontrolu. Kada ljudi imaju samokontrolu, to znači da su svjesni i svojih misli i svojih emocija, da neće burno reagirati, već da će ostati sabrani. Da će malo prostora, malo vremena, da uzmu sve u obzir, da uzmu činjenice. Jer ono što stalno vidim je da većina ljudi zapravo uopće nije u kontaktu sa stvarnošću. Jer kažem, vide nešto emotivno, ljudi se zakače na to, svi se sažale, svi postaju previše emotivni i od ničega može nastati nešto jako ružno i jako bespotrebno i nekorisno. I zato, kao što je rekao Jung, teško je razmišljati, zato i većina ljudi razmišlja. Zato vi budite svjesni koliko često osuđujete sebe, koliko često osuđujete druge, koliko vas često toliko obuzmu emocije da jednostavno da ne vidite jasno da niste u skladu sa stvarnošću. Jer kažem, kada se obuzmu emocije, svi se jako lako izgubimo, nismo svoji. Većina ljudi to svakodnevno radi, ali baš zato je važno da meditirate i da uvijek pokušavate, odnosno da što više nastojite biti svjesni svojih misli i emocija. Jer mi kada meditiramo, mi bivamo svjesni svojih misli, bivamo svjesni svojih emocija, bivamo svjesni svojih riječi, donosimo bolje odluke. Znamo da nećemo nikome ništa loše učiniti, ne želimo ni sebi loše, ne želimo ni drugima. Baš suprotno, želimo svima sve najbolje. I zato je zapravo samokontrola toliko važna. To je iznimno važna vještina i to je ta emocionalna inteligencija. Dakle, upravljajte sa sobom, budite svjesni svojih misli, budite svjesni svojih emocija. I onda, kada doživite nepravdu, kada vas neko krivo osudi, lažno osudi, kada vas kritiziraju, kada pokušavaju sabotirati vaš uspjeh, kada širu jednostavno laži u vama, znajte da uvijek imate
tu snagu u sebi koju trebate osloboditi, da uvijek imate to sigurno mjesto u sebi koje niko ne može dotaći osim vas samih. I kada meditiramo, mi uvijek dolazimo u to meditativno stanje, to naše iskonsko stanje, kada smo u miru sa sobom, kada smo u miru sa cijelim svijetom, kad sve volimo i poštujemo. Ali isto tako, kada smo dobri i volimo i poštujemo, to ne znači da ćemo dopuštati da bilo tko šta radi s nama, već ćemo se zauzeti za sebe. Ono što sa sigurnošću mogu reći da kada već dugo meditiram i učiteljica sa meditacije, meditacija mi je zaista vratila vjeru u sebe, moje samopouzdanje, sigurnost u sebe i da znam da smo svi jedno, da smo svi braće i sestre, ali isto ono važno, što više pomažete ljudima, ljudi će vas na neki način pokušati iskorištavati i tražiti previše od vas. Zapravo sve. Mnogi ćete tražiti sve od vas, što zapravo govori sve o njima. Ali i ono što je jako važno je upravo to da što god da se dogodi, da se znate zauzeti za sebe. I u tome mi je meditacija jako puno pomogla da znam reći ne, da se znam zauzeti za sebe, da pustim sve što god da neko kaže govori. Mir je svako dobro, ali ja znam sebe. Jer kada vi znate sebe, svoju svrhu, sjedite svoju misiju, imate viziju, vi ste jako moćni i vi ste jako slobodni. I onda nećete dopustiti da vas drugi ljudi uvuku u svoju oluju, da vas uvuku u svoj nemir, već baš suprotno, vi ćete njih povući u svoj mir, ako naravno to žele. Dakle, stvar je u tome kada ste svjesni sebe, kada redovito meditirate, kada oslobađate svaki dan tu unutarnju snagu i kada imate tu sigurnost u sebe, vjeru u sebe i sve ono što radite, nećete doživjeti nepravdu. U smislu da doživjet ćete nepravdu, bit ćete lažno optuživani, kritizirani, osuđivani, ljudi svašta čine iz njima poznatih razloga, ali vas to neće, kako bi se reklo, tangirati. Dakle, to vas neće dotaći, ali ćete se uvijek zauzeti za sebe. I mislim da je to jako, jako velika sloboda kada imamo slobodu da nas tuđe mišljenje ne dotiče, da nas tuđa kritika i pokušaj nepravde i svega ostaloga ne dotiče. Zato što smo svjesni sebe, svjesni smo svoje vrijednosti, znamo zašto postojimo i što nam je činiti. I zato volim promatrati i proučavati uspješne ljude, uvijek nalazim u njihovim životnim pričama, biografijama, velika nadahnuća, inspiraciju i uvijek kažem što su sve neki veliki ljudi prošli, koliko god nepravde da su doživjeli, oni su se držali svog puta. Jer, dragi moji, nešto da vam kažem, ljudi koji ne znaju svoj put, oni su stalno izgubljeni i oni pokušavaju dolaziti na tuđe puteve, pokušavajući prečacem, ali to tako ne ide. Svaki čovjek je rođen, postoji na ovoj kugli zemaljskoj da bude zdrav, sretan, ispunjen, uspješan i da živi svoju svrhu. Samo oni koji to nemaju, ne postižu, ne ostvaruju tijekom života, oni su upravo ti koji će najviše kritizirati i osuđivati. I postoji jedna isto jako velika mudrost. Niti jedan spomenik nije podignut u čast kritičarima. Dakle, niti jedan spomenik na ovoj kugli zemaljskoj nije nikada podignut u čast, u slavu kritičarima, već samo onim ljudima koji su bili kritizirani, osuđivani i doživjeli brojne nepravde. Neki dan sam gledala film o Mandeli, dakle, nevjerojatno što je sve čovjek prošao i u kakvog se čovjeka pretvorio, uzdigao i koliko je dobrobiti za čovječanstvo u konačnici i donio. Dakle, kada doživljavate nepravdu, nemojte se stavljati u ulogu žrtve, već recite, nemojte reći zašto se ovo meni događa, već ok, to se događa. Što ja mogu iz toga naučiti? Zanimljivo, u ovom trenutku mi se to događa. Koja je to poruka? Kako će me to ojačati? Kada mi se meni nešto loše dogodi, događa se normalno svima nama, ja kažem, ok, ovo je trenutak, da li ću pokleknuti ili ću se još više ojačati. Ja izabirem da se još više jačam. I kada su teški trenuci, kada doživljavam nepravdu i osudu, kritiku i razne gluposti kada se javljaju, uvijek kažem sve je u redu.
sve u redu, diši. Marijana, čemu te ovo uči? Kako možeš iz ove situacije izaći snažnija? Kako možeš još više nadići te nevolje? Uvijek kažem, hvala dragi Bože što imaš povjerenje u mene i što mi svašta stavljaš na moj put, ali to je jedino znak da ja to moram prevazići. Tako da ja iznimno poštujem ljude koji su puni samopoštovanja, koji poštuju sebe i druge, koji poštuju i cijene svoj rad i tuđi rad i koji su jako, jako zahvalni. Za mene su to najljepši ljudi. I reći ću vam da nikada nećete vidjeti kvalitetnog čovjeka, uspješnog čovjeka, snažnog čovjeka koji će se predstavljati da je žrtva i glumiti žrtvu. To se nikada nije dogodilo u povijesti čovječanstva, u povijesti svih velikih genija, izumitelja, velikana. Nikada. Ali oni najviše doživljavaju nepravde. I želim da malo razmislite o onim ljudima koji se prikazuju kao žrtva. Ako nešto pročitate, vidite i previše emotivno, malo razmislite zašto neko je toliko emotivan, zašto toliko previše možda i javno dijeli svoju privatnost, svoju intimu. Jer gdje ima previše emocija, to ne valja. To ja uvijek govorim svojim meditatoricama. Gdje je previše lažnih emocija, da budem točnije rečeno, preciznije rečeno, lažnih emocija. Kako ćete prepoznati lažne emocije? Zato što je malo pretjerano. Prepoznat ćete glumu, nije iskreno. Ljudi koji meditiraju to automatski vide, osjete tuđu energiju i uživo i preko poruka. Ljudi koji ne meditiraju, koji nisu toliko svjesni, oni to malo teže uvide. Ali ipak intuicija uvijek prepozna što je istina. Tako da je jako važno da budete svjesni sebe, da budete svjesni svoje vrijednosti, da ne date na sebe, da se zauzmete za sebe. Jer kažem, svaki čovjek treba biti svjestan svoje vrijednosti, zauzeti se za sebe i ići svojim putem. I uvijek ćete prepoznati ljude koji su sretni, koji su zahvalni, koji su puni ljubavi i poštovanja, koji žele svima mir i svako dobro. Oni ne ulaze u tuđu privatnost, tuđe živote, tuđe poslovanje. Ne idu okolo, ne kukaju, ne glume žrtve. Jer ja mislim da je zapravo najveća nepravda koju čovjek sam sebi može učiniti je da od sebe pravi žrtvu i traži pažnju i traži samo sažaljenje. Bog nas je stvorio na svoju sliku, stvorio nas je savršenima. Kako vi to koristite? Kako vi to koristite? Ćete glumiti žrtvu cijeli svoj život, tražiti sažaljenje, pažnju na pogrešan način. Imajte puno ljepšu sliku o sebi, izdignite se, ohrabrite se, osnažite se, pomognite nekome drugome. Kada je neko svjestan svoje vrijednosti, cijenite tu osobu još više. Nemojte pokušavati spuštati tuđe kriterije zbog vlastitih niskih kriterija. Dakle, budite svjesni svoje vrijednosti i prestanite igrati žrtvu. Ja nikada, koliko god da sam imala teških situacija u životu, a bilo ih je, jako puno ih je bilo, nikada nisam glumila žrtvu. Niti ću, zato što znam da to nije način na koji se čovjek ponaša. To nije dostojanstveno. I kada ste najveća žrtva, nemojte se ponašati kao žrtva, već se uzdignite. Možete uvijek podijeliti svoju životnu priču, to je inspirativno, ali ne glumiti žrtvu, već biti čovjek koji ima razum. Znate što danas ljudima najviše treba? Da koriste zdrav razum. Da ne budu toliko pod emocijama, da ne budu toliko lažno, naglašavam lažno, humani i suosjećajni, jer vidim da mnogi ljudi na foru humanosti i suosjećajnosti prema drugima pokušavaju ispasti humani i suosjećajni, ali to tako baš uvijek ne ide. Jer što znači biti human? Human, čovjek. To znači da si dobar prema sebi. Isus je rekao, ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Što znači, volite druge kao što volite sebe, što znači da je ljubav prema sebi broj 1. Jer u mjeri u kojoj volimo i poštujemo sebe, ćemo moći voljeti i poštovati druge. Oni koji ne vole i ne poštuju sebe, niti cijene svoj rad i ono što rade, oni neće ni druge. I zato, koliko god nepravde doživjeli, sve je u redu, život ide dalje. Sve vam je dato, iskoristite vašu
moć. Iskoristite vaš koristite ga kvalitetno, najbolje namjere. Meditirajte, pročišćavajte Zašto stalno zagovara meditaciju, priča o meditaciji? Zato što je toliko nereda u svijetu, toliko nasilja. A najveće nasilje i najveću nepravdu čovjek čini sam sebi, jer nije u miru sa sobom i onda čini nasilje i nepravdu prema drugima. Ali ljudi koji meditiraju, oni puno više vide, puno jasnije i znaju da njihovi postupci se neće mnogima svidjeti i ne moraju. Nije za njih. Ne moraju ljudi razumjeti. Zapravo većina ljudi ni ne pokušava razumjeti. Kao što je Jung rekao, teško je razmišljati, zato većina ljudi osuđuje. Zato je važno uključiti svoj mozak, zdrav razum, biti u skladu sa stvarnošću i zaista biti sada i ovdje. Život je jako prolazan i kada pogledate koliko god imate godina, kada se malo vratite unazad, razmislite koji su to bili najljepši trenuci u vašem životu. To su bili oni trenuci kada ste bili mindful, što znači da ste bili potpuno svjesni sadašnjeg trenutka. Tada ste bili sretni, tada ste bili zaista ispunjeni i možete i dan danas. Zato ja i meditiram kako bi širila svoju svijest, kako bi njegovala taj unutarnji mir i bila sretnija, uspješnija, zadovoljnija, zdravija, kvalitetnija osoba. Jer prije meditacija nisam znala ni svoju svrhu, ni tko sam, ni što sam. Puno toga mi nije bilo jasno. I ljudi stalno lutaju i traže sve izvana, ali dok ne pogledate iznutra, uvijek ćete lutati. I zato meditirajte, pročišćavajte svoj okrenite se ka sebi. Pogledajte tu ljepotu koja se nalazi unutra, ali zbog bučnih misli, zbog emocija koje vas opsjedaju, vi možda toga uopće niste svjesni. I to je žalosno. Postoji pet najvećih kajanja. Ljudi se kaju zbog mnogih stvari, a najviše se kaju zbog toga što nisu bili sretni, što nisu više bili svoji u životu, što nisu više uživali, radili ono što vole i što su se opterećivali tuđim mišljenjem. Pustite sve to. Pogledajte iznutra što se nalazi. Tko ste vi? Zašto postojite? Zašto ste ovdje? Što više razumijete sebe, više ćete razumjeti i druge ljude. I poštovat ćete tuđe izbore, jer jednostavno nećete se miješati u tuđe živote, jer nema potrebe, imate vlastiti. Tu ima toliko puno posla. Rad na sebi je toliko težak, toliko intenzivan. Tu ima toliko puno posla da... Pazi, evo jedna stvar. Tko god kaže da radi na sebi, a onda kritizira, osuđuje, stavlja destruktivne i beskorisne komentare, na pogrešan način privlači pažnju i ogovara, trači i tako dalje, on ne može raditi na sebi. Dakle, ako radite na sebi, vi ste preokupirani sa svojim životom, sa svojim razvojem, sa svojim rastom, sa voljenim ljudima, sa onim što radite. Tako da malo pažljivo slušate kad ljudi kažu da radu na sebi. Pogotovo kad kažu meditiraju. Kad ljudi meni kažu da meditiraju, ja kažem ok, koju vrstu meditacije prakticiraš? Vođenu. Reću, dobro, ali to nije prava meditacija. To nije meditacija u pravom smislu riječi. Kada slušate vođenu meditaciju, vi slušate nečiji glas. Dakle, neko vas vodi. I to je ok za relaksaciju, opuštanje, vizualizaciju. Sve super. Ok, sve ok. Ali ako zaista želite naučiti meditirati, onda trebate sjesti i meditirati. Naravno, znati pravilno meditirati. Ne možete biti vođeni, slušati i meditirati. Ne. Već, da li se slažete? Da li se slažete da je svaki čovjek odgovoran za sebe? Evo jedno pitanje. Da li se slažete? Jako puno ste mi pisali, jako se zahvaljujem na svim vašim komentarima. Kao što ste vidjeli i vidjeli, ovo je bio flow, dakle sve je fino isteklo iz mene. Pozdrav svima. Jedno pitanje, molim vas da mi odgovorite. Da li se slažete da svaki čovjek je odgovoran za sebe, svoj život, svoje misli, svoje riječi, svoja djela, svoje postupke? Da. Dakle, da. Super. Odlično. Ja se isto slažem. Dakle, ako je svaki čovjek ima svoj život, odnosno svi mi jesmo život, nemamo ga već mi jesmo život i svi mi smo odgovorni za sebe.
S obzirom da smo odgovorni za sebe, sve ono što činimo sebi, tako će nam biti. Koliko ulažemo u sebe i svoj osobni rast, tako će nam biti. Ono što je meni tragično u 21. stoljeću, doba informacija, sve nam je toliko dostupno, je što mnogi ljudi smatraju da je ulaganje u sebe trošak. Evo jedno pitanje još. Mislim, meni je to nebulozno, ali ajde, sve u redu. Ako ste ikada upoznali ljude koji su uspješni, poduzetni, sretni, zadovoljni, da li ste možda od njih čuli da su rekli joj ne, ja neću ići na seminar, neću kupiti knjigu, neću kupiti tečaj, neću se zdravo hraniti jer naš ulaganje u sebe je trošak. Da li ste to ikada čuli od uspješne osobe? Ne. Nećete to nikada čuti od uspješnih, sretnih, zadovoljnih, ispunjenih ljudi. Ali ćete to čuti od ljudi koji su neuspješni, nezadovoljni, frustrirani, neispunjeni i na neki način izgubljeni. Ljudi koji smatraju da je zdravo se hraniti, meditirati, učiti, cjeloživotno učenje, educirati se, uvijek raditi na sebi trošak, mene je njih jako žao. Mislim, jako mi je žao. Ljudi ulažu u aute, u kozmetiku, u odjeću i to ne smatraju trošak, a smatraju sebe troškom. A pazite sad ovo, cijeli svoj život živite sa sobom. 24 sata dnevno. Najveći trošak je ne ulagati u sebe i ne znati sebe. Najveći trošak u životu, najveći promašaj, najveći neuspjeh je ne poznati sebe, ne upoznati sebe, ne znati sebe, ne ulagati u sebe. Sve što radim, uvijek gledam kako da ulažem u sebe. I nikada ne spuštam tuđu vrijednost. Ako neko ima određenu cijenu, to govori o vrijednosti te osobe, o vrijednosti programa. Nikada ne bi rekla zašto je to skupo. Kada ljudi kažu, ima isto jedna super rečenica, ljudi znaju cijenu svemu, a vrijednost ničemu. Ste čuli za tu rečenicu? Ljudi znaju cijenu svemu, a vrijednost ničemu. Što govori zapravo da su ljudi fokusirani samo na cijenu, a ne na vrijednost. Što govori zapravo da ljudi nisu svjesni vrijednosti i što im nešto može pomoći, već su preopterećeni materijalnim. Dakle, da konačno kažem, ajmo reći da dam jedan sažetak ovog videa. Budite svjesni sebe, meditirajte, zauzmite se za sebe. Otkrite svoju životnu svrhu, slijedite svoju misiju, imajte svoju viziju. Mislim da je Dostojevski to rekao, ako se na putu prema svom cilju stalno okrećeš i putem gađaš pse koji laju na tebe, nikada nećeš doći do cilja. Dragi moji, uvijek će biti buke. Uvijek će biti buke sa strane, to su uglavnom drugi ljudi, njihova mišljenja i postupci o vašem životu, vašem djelovanju i stvaralaštvu. Već smo tome obrazložili kakvi su to ljudi i sve u redu. Ali kada, evo još što je meni pomogla meditacija. Meditacija mi je pomogla da imam laserski fokus, da čvrsto i stabilno, polako i sigurno slijedim svoj put. I da kada se događa buka, ok, sve je u redu, sve je uvijek u redu. Fokusiraj se na ono što je važno. I to su naravno i znanstvena istraživanja potvrdila da nas kada meditiramo, mi stalno treniramo svoj to je zapravo meditacija i mentalni trening, stalno treniramo svoj da se fokusira na ono što se događa u sadašnjem trenutku i da se fokusiramo na ono što je dobro, što je korisno, što je kvalitetno. Jer ponekad su ljudi previše, jako često svaki dan, previše u mislima, previše u emocijama i izgube se. Nesvjesni su zapravo. Ali ko meditira zna, uhvati se u trenutku, zašto sad ja o ovome razmišljam? Nevažno, pusti, fokusiraj se na ono što se događa sada. Određena emocija, teškoća, što se to događa? Prihvaćanje emocije, ne potiskivanje emocija. Vidite, kada mi meditiramo, mi ništa ne potiskujemo, mi od ničega ne bježimo, već baš suprotno. Mi imamo sastanak sa samim, kako bi se to reklo u množini, reći ću u jednini, bit će bolje. Kada meditiram, ja imam sastanak sa najvažnijom osobom u mom životu, sa samom sobom. Mislim da se svi svjesni da je, kao što smo rekli, da su svi ljudi odgovorni za sebe, tako smo mi najvažnije osobe u svom životu zato što sa sobom živimo cijeli svoj život 24 sata dnevno. I onda kada
postignete taj unutarnji mir, tu unutarnju stabilnost, jednostavno znate da je sve u redu. I uvijek se u meditaciji vraćamo na svoj meditacijski predmet. I zato tijekom dana kada se dogode razna ometanja i kada nas obuzmu razne misli i emocije i svašta nas prožima, mi budemo toga svijesti i preusmjerimo pažnju, fokusiramo se na ono što je važno. U meditaciji mi jednostavno bivamo. To je zapravo najjednostavnije rečeno. Kada vi meditirate, to je vaše meditativno stanje, prirodno stanje bića. To je ono tko mi uistinu jesmo. Osjećate mir, spokoj, sve volite, sve u savršenom redu, sve jednostavno savršeno. I vi ste sretni, bez razloga. Zar nije to divno? To je predivno, to je božanstveno, to je predivno. I to zapravo želim svima. Dalaj Lama je rekao kada bismo naučili osmogodišnje dijete diljem svijeta, kada bismo naučili osmogodišnju djecu diljem svijeta da nauče meditirati, mi bismo iskorijenili nasilje iz jedne generacije. Slušajte pažljivo. Kada bismo naučili sve osmogodišnjake naučiti meditirati, mi bismo iskorijenili nasilje iz jedne generacije. Ono što je meni prekrasno je kada moje meditatorice govore, koje su majke, kada su počele meditirati, kako redovito meditiraju, naučile su i svoju djecu meditirati. Nema ljepšeg poklona od majke djetetu. Kada majka nauči svoje dijete meditirati, kada majka nauči svoje dijete meditirati i dijete osjeti tu unutarnju sigurnost, stabilnost, onda djeca neće imati problema u odrasloj dobi da sa samopouzdanjem, da imaju osjećaj manje vrijednosti, da budu depresivni, anksiozni, da imaju panične napadaje, da doživljavaju veliku količinu stresa. Neće. Jer mi kada meditiramo, mi jačamo cijelo svoje biće i protiv stresa i protiv gluposti, ja bi to tako rekla. Zapravo i protiv bolesti. Što je bolest? Bolest je znači disbalans u organizmu, u tijelu. Ali s obzirom da smo mi čovjek se sastoji od uma, duha, duše i tijela, znači disbalans u ova sva tri područja. Tako da je uvijek, zapravo kada meditiramo, mi uspostavljamo taj balans, tu harmoniju, tu ravnotežu. Rješavamo se nepotrebnog, bespotrebnog, glupog, reći ću glupog, ovako simpatično zvuči, zato što zapravo stres je u konačnici glup, ali je koristan jer kada ljudi doživljavaju stres, onda trebaju zastati i reći ok, čemu toliko stresa u životu? Hajde da se naučim nositi sa stresom, stres management. A najefektivniji način je da meditirate. I zapravo ono što će vam meditacija dati je to da ćete biti slobodni. Slobodni. Sloboda je ono što mi ljudi zapravo zaista želimo. Želimo ustati ujutru i biti kao ptice, poletni. Želimo biti neopterećeni. Želimo se osjećati svježe, poletno, sretno, zadovoljno, ispunjeno, uspješno. Jer čovjek koji se tako osjeća, on ima energije i on gleda kako će pomoći drugima. Da li čovjek koji je frustriran, nezadovoljan, pod stresom, užasno se osjeća, može nekome pomoći? Ne može, uglavnom će napraviti štetu. Ali čovjek koji se dobro osjeća, svi volimo biti u okruženju ljudi koji su energični, poletni, vedri, nasmijani, koji motiviraju, inspiriraju. Svi volimo takve ljude. Jeste se pitali možda koja je njihova tajna? Pa definitivno jedna od njihovih tajni je to da redovito meditiraju. Otiđite na Google, ukucajte poznati ljudi koji meditiraju. Evo, na našim prostorima Novak Đoković i Jelena Đoković. Zašto je najbolji tenisač na svijetu? Meditira čovjek i radi. Jer u životu je jako, jako važno da radite, da stvarate, a nadasve da radite ono što volite, što vas ispunjava. Tako da, dragi ljudi, vjerujte mi, dokle god smo živi, bit će kišnih dana, snježnih dana, sunčanih dana. Biće puno boli, biće puno patnje, ali ih možemo ublažiti. Doživjet ćemo puno nepravde. Zapamtite, što ste uspješniji, što ste vidljiviji, to ćete doživljavati više nepravde. I kada doživite nepravdu, nemojte reći joj, zašto se ovo meni događa. Nemojte se stavljati u mentalitet žrtve. Već recite, ok, dobro, dano mi je na mom putu, sve u redu, prihvaćam. Kako se mogu osnažiti, kako se mogu ojačati, čemu me to uči? Danom je, na mom je putu, znači nužno je da je tu.
Jer prihvatiti, pustiti su zapravo jedne od najvećih vještina koje ljudi danas trebaju svladati. Dakle, da prihvatimo ono što se događa, da budemo u redu s tim, u miru s tim i da znamo pustiti. I zato je jako važno meditirati, jer kada meditiramo, misli dolaze, mi ih promatramo, ovisi koju vrstu meditacije prakticiramo, ali recimo u mindfulness meditaciji, dakle mi sjednemo, fokusiramo se na jednu točku, lagano i nježno zatvorimo oči i onda se fokusiramo na svoje disanje. I što se događa? Joj, kako je divno. Brzo se opustimo, ali onda dolaze misli. I što radimo s mislima? Sve u redu. Misli dolaze i prolaze baš kao oblaci. Mi se ne vežemo za njih. Mi smo ih svjesni, prihvaćamo, ovdje su, traju neko vrijeme i puštamo ih. I zato je jako važno meditirati, jer kada meditiramo mi naučimo prihvaćati ono što nam život nosi, naučimo se nositi s tim, bivajući stabilni i sigurni u sebe i znamo pustiti. Jer ljudi se razboljevaju zato što ne znaju niti prihvaćati, a još više ne znaju pustiti. I pogotovo koji jako su emotivni. Kada je čovjek emotivan, to ne znači da ima visoko razvijenu emocionalnu inteligenciju. To apsolutno ne znači to. Treba znati upravljati sa svojim emocijama, treba znati koristiti svoju glavu i ja ću to uvijek zapravo volim reći ljudima, mislite svojom glavom. A da biste zaista kvalitetno koristili taj dan i nam trenirajte ga. Mentalni trening, meditacije. Meditirajte, molite se, vizualizirajte, koristite afirmacije, sve ono što vam zaista pomaže. Tako da, dragi ljudi, nikada nemojte biti žrtva u svom životu. Budite dovoljno veliki da sve nadiđete. Prihvaćajte sve što se događa. Budite u miru s tim jer vas to nečemu uči i pustite. I držite se svog puta i hrabro naprijed. Život je jedan, svi smo odgovorni za sebe, napravite da vam bude najbolje. Ja vam svima želim puno ljubavi, puno samopoštovanja, puno mira i da više cijenite vlastitu vrijednost. Isto tako da imate poštovanja prema drugima, da cijenite tuđi rad i da želite svima sve najbolje. Uvijek svima sve želim najbolje, a najviše od svega, kako bivam sve starija, svaki dan starija, shvaćam da ljudima najviše treba samopoštovanja. Čak više od ljubavi. Iako je zapravo ljubav preduvjet da se ima poštovanje. Samopoštovanja jako puno ljudima treba. A prvo je uvijek naravno mir. Odatle sve kreće. Dragi ljudi, hvala vam na vašim komentarima. Hvala vam što zajedno dizajniramo svoje živote. Hvala vam što meditirate, a vi koji ne meditirate, uvijek je pravi trenutak da krenete i uživajte u životu, jedan je. Tako da, dragi ljudi, želim vam mir i svako dobro. Podijelite ovaj video sa drugima ako želite. Sigurno će nekome puno pomoći. Osjećam to i vjerujem u to. Tako da, slobodno podijelite ovaj video s drugima. Dijelimo kvalitetne informacije, kvalitetne vijesti, širimo svijest i imajmo poštovanje jedni prema drugima. Mir i svako dobro, dragi ljudi.